Poštovani gledatelji, dobro vam večer, ja sam Franjo Lukinovac. Dobro večer, ja sam Jelena Sabolić, a vi gledate Zapadni dnevnik. Večeras izdajamo. Održan sastanak vijeća za prevenciju u Zaprešiću. Uskoro započinju radovi na obnovi stare škole u Bistri. Svečano otkrivanje table s imenom Središnjeg trga u Pušći. Proslava dana Svetog Florijana u Dubravici. U gradskoj upravi grada Zaprešića održan je sastanak vijeća za prevenciju. Na njoj su predstavljeni podaci policijske postaje Zaprešić za prošlu i pretprošlu godinu, a najavljena je i nabava novih nadzornih kamera. Nakon dvije godine što nije održana zbog pandemije koronavirusa, u Zaprešiću se je održao sastanak vijeća za prevenciju. Cilj ovakvih sastanaka vijeća je preveniranje različitih vrsta događanja koja nisu u skladu sa zakonom, kao i pregled statistike i učinjenog tijekom proteklih godina. Pa, sastanak vijeća za prevenciju je zapravo tijelo koje raspravlja o temama vezanim za život grada i, dakle, rekao bih, pokušaj preveniranja raznih vrsta događaja koje nisu u skladu sa zakonom, načina ponašanja, problema u prometu, droga i svega onoga što čini, nažalost, život svakog grada. Kada govorimo o godišnjem izvješću, dakle, policijske uprave, odnosno policijske postaje u Zaprešiću, onda je otprilike u okviru standarda, kao što je bilo i protekli razdoblje. Ono što je bitno obilježilo ovo razdoblje jeste korona vrijeme koje je nosilo neke svoje zakonitosti pa i zapravo neke posebne teme, nasilje u obitelji potencirano u odnosu na standardni dio i način ponašanja, ali bih rekao u okviru uobičajenog kao takovog. To znači 2020. godine zabilježen jedan blagi pad kaznenih djela koji je vjerojatno uzrok, znači, tih blokada prometa vezano za pandemiju COVID-19. U 2021. godini, znači, imamo nekakav blagi porast tih kaznenih djela, ali evo, znači, policijski službenici policijske postaje Zaprešić svojim aktivnošću utvrdili su i otkrili su, znači, 74% počinitelja tih kaznenih djela, čime smo iznimno zadovoljni, što je jako dobar rezultat. Još jedna važna tema o kojoj se raspravljalo je stanje sigurnosti u prometu, pogotovo pješaka, mladih i djece. Dakle, Zaprešić je radio dvije velike obilaznice, dakle, i ove južne i ovo prema Westgate-u stvorio preduvjete za miran promet kroz sad centar grada. Svjedoci smo da pred javne institucije zaista radimo i uspornike kako bismo sigurnost pješaka, naposlije djece u vrtićima i školama, imali na zavidnoj razini. Što se tiče povećanja sigurnosti u prometu, razmatra se i nabavka novih kamera za nadzor brzine koje bi bile postavljene na području grada. Ali jasno, uvijek postoji želje i potrebe za dodatnim rješenjima. Naglasak je upravo, i to je zaključak i za mene kao gradonačelnika, ali i za, dakle, zapovjednika policijske postaje, zaista iskorak po pitanju kamera, dakle, koje sankcioniraju prekršaje u prometu, kako ih dodatno nabaviti, kako ih postaviti, jasno educirati građane i vozače da je i da će grad biti pokriven kamerama kojima se mjeri brzina, ali prije svega kako bismo imali što je moguće veću sigurnost naših građana, kako vozača, a onda naposlije pješaka. Vezano za nadzor prometa, znači, stacionarnim kamerama koje su postavljene od strane Ministarstva unutarnjih poslova kroz program nacionalne sigurnosti cestovnog prometa kao i od strane grada Zaprešića. Trenutno imamo više lokacija na širem, znači, području grada Zaprešića i okolnih općina, te je u suradnji sa Ministarstvom unutarnjih poslova i ravnateljstvom policije u planu nabavka još nekoliko lokacija koje će biti raspoređene na državnoj cesti D1. Na sastanku je istaknuta i uspješna borba policijske postaje vezano za suzbijanje uporabe droga, kao što je održano povoljno stanje sigurnosti i u cestovnom prometu. U općini Bistra uskoro će započeti radovi na kapitalnom projektu revitalizacije i obnove stare škole, koja će postati Ekomuzej Bistra. Detalji vezani za projekt predstavljeni su u uvodnoj konferenciji, a tom prilikom potpisan je ugovor s izvođačem radova.
Načelnik Bistre Daniel Drviš potpisao je ugovor s izvođačem radova na revitalizaciji i obnovi zgrade stare škole koja će postati Ekomuzej Bistra. Projekt je vrijedan gotovo 12 milijuna kuna, od čega je preko 10 milijuna bespovratnih sredstava, dok je ostatak financirala općina. Drago mi je evo da smo konačno se nakon potpisivanja ugovora sastali i da konačno kreću konkretni radovi, makar i sve ovo što je do sad bilo odrađeno je bio veliki posao, ali nije bilo toliko vidljivo prema javnosti. Projekti je sufinanciran iz Europske unije i iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Korisnici smo naravno općina Bistra sa partnerima turističkom zajednicom Zagrebačke županije i našom udrugom Ekomuzej Bistra. Zagrebačka županija im je i ustupila zgradu stare škole koja se nalazi na listi zaštićenih kulturnih dobara Republike Hrvatske. To u našem tu kraju svi znaju kad velimo stara škola koja je sagrađena 1877. godine i stvarno je prekrasan primjer arhitekture i bilo bi šteta da propadne. Upravo zato se želim zahvaliti i Zagrebačkoj županiji koja nam je poklonila školu, jer je vlasnik škole je bila osnovna škola Bistra, a zna se da je osnivač osnovne škole Zagrebačka županija, pa evo oni su pokazali sluha i razumijevanja za cilj i za naš projekat da sačuvamo tu školu za buduće naraštaje. Nakon obnove i revitalizacije, stara škola, to jest Ekomuzej Bistra, dobit će svoj stalni postav koji će biti izložen na prvom katu. Dakle, u samom postavu planira se prezentirati i prirodna i kulturna baština. Taj spoj smo nekako zamišljeno je prema projektu pokušali razraditi u 4 prostorije na prvome katu. U prvoj prostoriji biti će prikazana dakle, priroda i nadprirodno, znači prirodna baština, vjerovanja i tako dalje. U idućoj prostoriji život u staroj tradicijskoj hiži, dakle običaji vezani uz kulturu i tradiciju stanovanja, zatim obrada zemlje, znači način na koji su ljudi u Bistri nekada živjeli, a četvrta, posljednja prostorija učionice, bit će zapravo jedan multifunkcionalan prostor gdje će u stare replike starih klupa biti implementirana baza, digitalna baza u kojoj će se arhivirati fotografije, stari zapisi, stara dokumentacija koja će čuvati zapravo povijest bistranskih obitelji i kraja, a također će biti i jedan funkcionalan prostor za sva buduća događanja. Potkrovlje će se koristiti za održavanje raznih edukativnih i baštinskih radionica, a u prizemlju će se nalaziti turističko-informativni centar. Kao jedan informativni informacijski punkt gdje će budući posjetitelji dobiti sve informacije vezano za kulturno-turističke aktivnosti i gdje će također moći nabaviti i prigodne i autentične suvenire. U potkrovlju samog buduće ustanove planira se prostor za kreativne radionice, dakle prostor u kojem će se zapravo kontinuirano izvoditi radionice izrade kraluša, koje je tradicijski nakit, zaštićen tradicijski nakit kao nematerijalno dobro, ali i ostalih umijeća i rukotvorstva, a to je ono po čemu je zapravo Bistra dosta poznata. Ovim projektom općina Bistra pozicionirat će se kao kulturno-turistička destinacija, a završetak radova očekuje se za godinu dana kako bi sve bilo spremno za otvaranje u mjesecu rujnu. Nakon više od 5 godina središnji trg u Pušći napokon je dobio ime. Od sad će se on zvati Trg osam sela, a svečano otkrivanje table s imenom održano je u nazočnosti vijećnika, vatrogasaca i osobe koja ju je dala ime. Nakon što su stanovnici više od 5 godina stvarali uspomene na središnjem trgu u Pušći, on je napokon dobio ime. Veseli me da je to Trg osam sela. To govori o cijeloj općini, to je ono, ajmo reći da smo tu uspjeli sažeti tu cijelu općinu i sve naše stanovnike u jedno.
I ono kaj najvažnije, mislim da velika, velika većina naših stanovnika je oduševljena s ovim imenom i stvarno niko ne može reći da ga tu nema i da se tu ne nalazi. U tom imenu se može svako pronaći, od mladih, starih, od Pušćana, Bregovljanšćana, Hrebišćana, da ne nabrajam, svi. To je postalo već jedno mjesto okupljanja, vjerujem da ovim imenom i ovim svime da ćemo ga moći malo izbrendirati, da će postati još prepoznatljivije i apsolutno da u sve nas Pušćane, da će i drugi ljudi prepoznati ovaj prekrasan trg i njegovo ime i kao takvo dolazi tu, družit se s nama i staviti na jednu turističku kartu županije prvo, a možda i cijele Republike Hrvatske. Ime je u Facebook anketi predložila stanovnica općine Danijela Mijatović. Ja sam gledala prijedloge koji su drugi objavili, više imalo veze sa nekim povijesnim ličnostima, s nekim određenim udrugama, područja općine i tako dalje, svećenicima. I to su sve bile super ideje i tako dalje, ali mi se onako činilo, pa svaka općina ima više manje onak slične nazive, gradovi, općine za trgove. Rekao, zašto ne bi bilo nešto što je zbilja naše? Znači, 8 naselja, imamo kup, 8 sela, rekao, zašto mi bi bio trg 8 sela? Ja sam to i napisala i poslala sam Filipu. Filip je rekao da mu se izuzetno sviđa naziv, još sam objasnila, obrazložila, zato što smatram da baš simbolizira ono za što trg služi. Znači, za okupljanje svih nas, znači, mladih, starih, onih koji tu nisu, znači, od uvijek, koji su tek došli, znači, za sve nas. Održavanjem raznih događanja na njemu, on je to svakako i postao. On je postao nekako centralno mjesto za sve nas, znači kazališne priredbe, advent je bio, bili su znači sajmovi poljoprivredne, znači mogu si kupiti od naših OPG-a, isto znači proizvode, glavnom svašta se događa što do sad nismo imali i baš obuhvaća, znači trg 8 sela, ono za što naš trg zapravo služi, eto. I originalan je i možda... Originalan je, da, originalan je, znači nema, nitko nema, mislim, takav naziv, pa eto. Drago mi je da im se svidjelo i da su to prihvatili, izglasali. Je dosta znači, građana ili mještana znači, se složilo sa mnom i mojim idejom. Dosta mi je ljudi reklo da im se sviđa. Ne sumnjamo da će na ovom trgu Pušćani provesti još brojne nezaboravne trenutke, a njegovo ime simbolično govori o zajedništvu 8 sela koja čine Pušću. U općini Dubravica u Rozgi održalo se obilježavanje Dana Svetog Florijana. Tradicionalno, nakon postrojavanja vatrogasnih snaga općine, održana je Sveta Misa. Obilježavanje Dana Svetog Florijana, zaštitnika vatrogasaca, i ove godine održano je u općini Dubravica. Već tradicionalno predstavnici vatrogasne zajednice općine i DVD-a nakon postrojavanja okupili su se na Svetom Misnom slavlju. Tako je, znači obilježavamo Dan Svetog Florijana, našeg nebeskog zaštitnika. On je bio doduše jučer, ali velečasni naš službu je u dvije župe, u Kraljevcu na Sutli i u Rozgi, tako da danas je po protokolu ovdje Sveta Misa. Mi ćemo obilježiti Dan našeg nebeskog zaštitnika. Naša vatrogasna društva, DVD Dubravica, Bobovec, Vučilčevo i Prosinec. Ukupno će nas biti negdje oko 70, tako da smatramo da će biti ovo jedan lijepi dan naš za naše vatrogasce. Evo, obilježit ćemo Dan vatrogasaca, Dan Svetog Florijana, evo, uz jednu misu i nakon mise druženje. Pa evo, vjerujem da će biti dobro, kao što je to i svake godine ovdje kod nas. Veliki naglasak u općini se stavlja na priključivanje mladih u rad DVD-a, jer je to jedini način da se održi vatrogasna tradicija ovog kraja. Pa evo, podrška naravno od vatrogasne zajednice Zagrebačke županije, Hrvatske vatrogasne zajednice, podrška naše općine i Zagrebačke županije. Imamo dovoljan broj vatrogasaca, mada nije to uvijek dovoljno, uvijek žudimo za nečim više, prvenstveno za mladim naraštajima. Pa da, evo, imamo dosta podmlatka što nam je, na što smo ponosni, dakle to je danas najteže održati i animirati mlade ljude da se uopće i priključe vatrogastvu. Naravno, to je plemenita dužnost i bilo bi dobro da se što više tu ljudi uključi, jer tu nema nikakvih naknada, to je čisti volonterizam i tu se pokaže jedno veliko srce. Dakle, treba to podržati i mi svakako to podržavamo iz godine u godinu i nastavit ćemo tako i dalje. U planu je nabava i novijeg vatrogasnog vozila kako bi oprema vatrogasnih snaga bila na potrebnoj razini.
Pa da, evo to je već tema jedno duže vrijeme, naravno treba za to osigurati sredstva, dakle mi smo svjesni toga da imamo dotrajala vozila, pokušali smo iz raznih drugih izvora, dakle iz razine države i županiju, očekujemo u jednom dijelu da se uključi, mi ćemo morati osigurati u općinskom proračunu, što nije lako jer to su skupa vozila, vrlo skupa i morat ćemo kroz 2-3 godine to jednostavno na nekakvo financiranje organizirati, izmisliti da jednostavno da to provedemo taj projekt i da budu vatrogasci opremljeni kako treba. Vatrogasci su položili vijence na groblju Rozgi za preminule i stradale kolege. Grad Klanjec nalazi se među prvih 10 gradova u Hrvatskoj po povlačenju novaca iz europskih fondova po glavi stanovnika. To pokazuje i broj kako velikih, tako i malih projekata koji su ostvareni putem EU sredstava. Grad Klanjec smješten podno Cesarske gore uz samu rijeku Sutlu. Mali je grad velikih ljudi, bogate povijesti i tradicije. Svrstao se u 10 najuspješnijih po povlačenju novaca iz europskih fondova. To je znak da nešto radite, da imate tim ljudi oko sebe koji zna raditi projekte i to je ono najvažnije. Znači, mi smo sigurno među 10 najuspješnijih gradova po povlačenju EU sredstava po glavi stanovnika. Glava stanovnika vam je u biti onaj dio gdje se kaže koliko su vaše fiskalne mogućnosti, odnosno sva ta europska sredstva nisu u potpunosti besplatna, da znamo, jednostavno morate imati dio vlastitih sredstava, a plus toga morate praktički imati sva svoja sredstva da završite projekat, da ga stavite u funkciju i tek u onom trenutku možete tražiti povrat sredstava od europska sredstva. Također svrstao se i među 5 hrvatskih gradova koji ostvaruju najveći napredak u podizanju kvalitete života svojih stanovnika. A grad je uspješan po tome što u Hrvatskoj najviše izdvaja za zaštitu okoliša, pa tako i za njegovo uređenje. To je jedan od projekata kojeg smo u okviru LAK natječaja, odnosno Agencije za plaćanje poljoprivrede, Ministarstva poljoprivrede, jedan europski projekat gdje smo uspjeli ga do kraja godine realizirati. Znači, to je negdje gotovo 400.000 kuna vrijedan taj projekat i ako zbrojite još da su 400.000 kuna znameniti Klančani, da je nešto preko 600.000 kuna groblje, da je negdje 1.100.000, nešto preko 1.100.000 nogostup i nešto preko 750.000 kuna asfaltirani nerazvrstani cesta, dođe se do jedne lijepe brojke što se tiče našeg proračuna koji je izvorni na godišnjoj razini negdje oko 7,5 milijuna kuna. Gradonačelnik Brlek napomenuo je kako trenutno grad Klanjec od Agencije za plaćanje poljoprivredi, Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije traži i čeka povrat preko 5 milijuna kuna. Predstava Ne daj se Njofra održana je u Mari Gorici u sklopu GFUK-a. Predstava u kojoj glumi jedan njihov sugrađanin oduševila je mnoge Marija Goričane. 15. glumački festival u Krapini putuje po Zagorju, a ovog puta stigao je u Mariju Goricu. U školskoj dvorani održana je predstava Ne daj se Njofra, lektirum teatra iz Zagreba. Autor predstave je komediograf Milan Grgić. Mislim da će biti posjećenost doista dobra jer smo doista puno već ulaznica prodali u preprodaji. Večeras je evo i tu, ostavili smo ulaz za djecu besplatan. Rekli su mi u samom početku da smiju djeca doći, znači... Na kuće kazališta. E tako, pa i doma gledamo isto nekakva kazališta, nekakve predstave, pa mislim da večeras im budu tu lijepo. Festival traje do 8. svibnja, glumačka ekipa izvela je 33 predstave. Odaziv publike bio je više nego očekivan, nakon posljednje 2 godine kada nisu imali prilike posjećivati događanja ovakvoga tipa. Mi smo zapravo ponosni na to što predstavljamo kazalište i kulturu i što ljudima, dakle, donosimo nešto što definitivno u ovo vrijeme, dakle, konzumerizma i načina života koji, dakle, nam je jako ubrzan, dakle, nešto što oni možda u nekom trenu misle, aha, za to baš nemam danas vremena, nemam sutra ili neću otići u Zagreb ili mi je preskupo, a onda kad im dovedemo u njihov dom, to je već ipak jedna druga ovoga situacija.
Danas su doba tehnologije, živo kazalište, interakcija s publikom postali su sve manje zastupljeni. Sve nam je dostupno na internetu, a koliko je zapravo isto pogledati predstavu na internetu i uživo. Znači, nije to isti doživljaj. Ono što kazalište pruža, a u ostalom čak i obično kino je nešto ljudima pružalo u nekom drugom kontekstu, ali kazalište stvarno ima jedan društveno-kulturni aspekt, jednu duhovnost. Dakle, nešto što ljudi zapravo uvijek sudjeluju u nekoj predstavi, uvijek imaju neku interakciju sa glumcima. Većina, dakle, predstava je takva. Znači, ni glumac ne može dobro odigrati predstavu ukoliko nema dobru interakciju, dakle, sa publikom. To se posebno vidi. Znači, kada publika zakaže, obično predstava ne može dobro završiti. A posebnost ove predstave u Mariji Gorici je i tada njihov sugrađanin glumi u njoj. A kazalište je posebna umjetnost koja traje koliko traje predstava. Znači, vaša umjetnost traje koliko trajete i vi u tome poslu, pa se ja trudim da to traje što duže, a evo 50 i nešto godina glumačkog rada imam iza sebe. Pa od te umjetnosti ipak ostaju sjećanja. Kad ste gledali neku fantastičnu predstavu i tako dalje, vi to pamtite cijeli život, pamtite neke scene i to je ono što valjda ipak ostane zapisano u glavi i imamo filmove, imamo serije gdje ipak nešto od glumca ostaje, ali ništa se ne može usporediti sa živim kontaktom publike kad vi njih čujete, kad vi njih navlačite da im to bude zabavno i kada recimo pretjerate pa vidite da oni ne reagiraju. Znate, publika nije niti naivna, niti ne možete ju lako prevariti svojom glumom. Ima li nakon toliko godina i toliko odigranih predstava tremu pred svojim sugrađanima? Ima dva mjesta gdje imam tremu, jedno je Slavonski Brod gdje sam odrastao. I evo prvi puta igram ovdje, a moja kuća je odavde jedno kilometar i 200 metara. Znam da će me gledati svi koji me znaju. Imam dosta tih utakmica u nogama, ali znate, trema je uvijek, htio bi se pokazati u što boljem svjetlu. Međutim, gluma je umjetnost, mora se potrefiti prostor, publika, tekst, vaš dan i tako dalje. I to je ono čega se glumci boje kad imaju tremu. Ali kažem, nadam se da će oni biti zadovoljni. Pero Juričić igra ulogu Jurice koji je u braku s selom 30 godina. Njihova kći Lidija udala se za starije gospodina Njofru koji nikako ne može pronaći posao. Pletom okolnosti Lidija i Njofra završili su u stanu s Lidijinim roditeljima. A nakon toga počinje komedija. Prošlog tjedna u Hrvatskoj su obilježeni dani medijske pismenosti. I odgojiteljice iz dječjeg vrtića Maslačak u Zaprešiću s predškolskom skupinom djece Cipelići radile su na projektu Mediji. Televizija Zapad došla je u goste Zaprešićkom dječjem vrtiću Maslačak u odgojnu skupinu Cipelići. Povod je projekt Medijska pismenost. Mi smo grupa Cipelića iz vrtića Maslačka i želimo vam pokazati kako mi učimo o medijima. Učili smo o tiskanim i elektroničkim medijima, a tiskani mediji su knjige, časopisi, novine. Elektronični mediji su mobitel, laptop, kompjuter, tablet, mikrofon, miš. Posjetili smo gradonačelnika kao maškare, maskirali smo se u medije. Obećali su nam dati neke stare uređaje. Zajedno sa roditeljima smo prikupili razne medije s kojima se sada rado igramo. Koji ti je najljepši bio? Telefon. Važno nam je da naučimo kako se koriste mediji i da nije zdravo biti samo na kompjuteru i na mobitelima. Smišljali smo tjedne planove
što ćemo raditi u našoj grupi. S djecom na ovakvim i sličnim projektima djeluju odgojiteljice Lidija Skupnjak i Jadranka Lopatić. Zamislili smo današnji dan malo drugačiji, pa smo evo zajedno s televizijom Zapad odradili jedan veliki posao. Medijski projekt bio je vrlo velik. Veliki angažman i djece i roditelja i nas, i evo osvanuo je naš projekt kojima smo želili jedan cilj postići kod djece, da jednostavno ih osnažimo u mišljenju o medijima, zašto su mediji danas važni, ali isto tako zašto treba kontrolirati kako se bavimo medijima. Ali i povodom nadolazećeg majčinog dana svako dijete napravilo je svoju čestitku. Djeca su izjavila, budući da je druga nedjelja u petom mjesecu majčin dan, da bi htjeli čestitati svim mamama i bakama, jer i bake su mame, njima za dan sa svojom jednom prigodnom čestitkom. U projekt su se uključili ne samo roditelji, nego cijele obitelji, bez kojih ovo što je napravljeno ne bi bilo ostvarivo. To smo se sve dogovorili, pripremili su se, htjeli su svoje mame iznenaditi, bake. U razgovoru su rekli, joj, opet će se naše mame sigurno rasplakat, ali ne od žalosti, nego sreće. I ja vjerujem da će tako biti. Teta Jadranka u dječjem vrtiću Maslačak radi 40 godina i ovaj veliki projekt došao je pred kraj njezina radnog staža. Odgojila je velik broj djece, a tako će nastaviti do mirovine. Došla sam blizu kraja radnog vijeka sa prekrasnom djecom. Za kraj, Cipelići su svojim majkama i putem kamere zaželjeli sretan majčin dan. Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje oblačno vrijeme uz kišu tijekom cijelog dana. Jutarnje temperature kretat će se oko 13 stupnjeva Celzijusa, dok će najviša dnevna temperatura na području gradova Zagreba, Velike Gorice i Zaprešića dosezati 20 stupnjeva, te Krapine 19 stupnjeva Celzijusa. Tijekom nedjelje očekuje se izmjena na oblake i sunčanih razdoblja, dok je u popodnevnim satima moguća i kraća kiša. Najviša dnevna temperatura dosezat će 22 stupnja Celzijusa. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jednog zapadnog dnevnika. Više informacija potražite na portalu zapad.tv i na YouTube kanalu Informativni servis Zapad. Doviđenja. Doviđenja.